They don't work it, they don't work, they don't work it, they don't work it, no, don't work it, don't work it, they... Dobro večer. Evo da prije spavanja podijelim jednu priču. Znači, krenimo od toga da je ego povrijeđen. Znači, ego je viši ja. On neko odlučuje u svemu. I kada je on povrijeđen, jer smo samo sebe uvrijedili, odnosno smilovali se nad nečime i to učinili, kao uzeli riječ kurva u svoj rječnik, ili luzer, ili nešto što nas vrijeđa. S time smo obezvrijedili svoju samosvijest i samopouzdanje i samopoštovanje i dobrotu i sve nam je krenulo loše. Zapravo, usporedili smo sebe sa još nekim ili nas je netko što je u redu, jer je taj netko zapravo osoba u kojoj vidimo visoku vrijednost. A zapravo, ako nas je neka druga osoba ili ta ista koju smo vidjeli visoku vrijednost povrijedila, jer nas usporedila s nekom drugom osobom, kao što smo mi možda nju usporedili s nekom drugom osobom, tada je ona počela raditi na tome da se očisti od toga, a zapravo nije ni znala od čega se treba čistiti. Ali onda kada se čistimo, znači da moramo kompletno cijelu povijest koja se tiče toga da su tu emocije, da su tu nježni osjećaji, da su tu kompletno sve očistiti i onda ili tražiti novo, jer znači da se ta osoba počela mijenjati i da ne znamo što možemo očekivati, ili ćemo jednostavno živjeti sami za sebe i čekati moment da netko nam da motivaciju da idemo dalje. Da se opet dogodi to isto na sasvim nov način, na sasvim čist, da. I onda je ego došao opet na svoje, s time što tad ne bi trebali razmišljati da ga opet ne povrijedimo. Tu nema kontrole i tu nema vršenja pritiska. Kad shvatimo na koga smo mislili, to se tu može dogoditi, da shvatimo na koga smo čistili, od koga smo se čistili, koja je ta druga osoba koja nam je dala da mislimo na nju ili na njega. Kao meni je Petra rekla da ja mislim na Gabriela, ili meni je Iva rekla da mislim na Tomislava, pa sam mislila na Tomislava, ali nije me rekla osobno, nego je rekla nekako porukom. Kaj sam sad htjela reći? Da sve one dijelove i potrebe